Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Misli odgodi. Svim gledateljima naše TV želim čestit Božić i uspješnu novu godinu. Polazak u školu jedan je od najvažnijih trenutaka u životu kako za dijete, kako i za roditelje. Roditelji se pitaju hoće li njihovo dijete biti uspješno, koliko će napredovati u školi i hoće li biti sretno. Kako teku pripreme djeteta za školu u predškolskim ustanovama, odnosno vrtićima, puno više znaju moje današnje gošće. Drage dame, danas u studiju tu su gospođa Danijela Dujmović. Hvala na pozivu, Marijana. Pedagoginja iz vrtića Ustanova dječji vrtići. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, Marijana. I naravno, gospođa Marina Zeleničić, stručna savjetnica za predškolski odgoj, Zavod za školstvo Mostar. Dobar dan i dobro nam došli. Zahvaljujem na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Pridružujem se čestitkama za božićne i novogodišnje blagodati. Hvala vam. Svima želimo puno uspjeha, naravno, i puno zdravlja. A ovdje smo danas zbog naše djece. Evo, gospođo Danijela, na samom početku, kako sam i rekla kratko u prilogu, polazak u školu jedno je veoma važno razdoblje za dijete. Jedno od najvažnijih možda u njegovom životu. Točno. Naravno i za njegove roditelje. Što vi mislite, pošto dijete ulazi u svijet odrasli, ta priprema počinje prvo u obitelji, zatim u predškolskoj ustanovi. Kakvi su kriteriji kod vas u predškolskoj ustanovi općenito za spremnost djece u školu? Dobro ste primijetili. Polazak u školu djeteta može biti vrlo važno kako za dijete, tako i za obitelj, jer dijete iz jednog perioda djetinjstva prelazi u drugu školsku dobu. Roditelji imaju velika očekivanja pred polazak djeteta u školu. Boje se znači kako će se dijete snaći u školi, kakav će uspjeh imati, da li će slušati učiteljicu, da li će ostvariti krug prijatelja, da li će se moći uopće nositi sa svim školskim obvezama. Priprema djeteta pred polazak u školu počinje puno ranije nego li je to 2-3 mjeseca pred polazak u školu. Znači, od samog rođenja djeteta obitelj kao prva instanca je dužna posvetiti se djetetu i omogućiti mu pravilan rast i razvoj, a time i stjecanje određenih znanja i vještina koje ćemo poslije koristiti u školskoj dobi, odnosno priprema za život. Mi u predškolskim ustanovama pripremamo dijete za školu preko cijele godine. To nisu samo 2-3 mjeseca, to nisu samo radni listovi i grafomotorički radni listovi. To je znači svaka spontana aktivnost gdje dijete usvaja određene znanje, sadržaje, vještine. Kako vi, gospođo Danijela, definirate općenito spremnost djeteta za školu? Spremnost djeteta za polazak u školu možemo reći da je tu skup razvojni psihofizičkih procesa koji će omogućiti djetetu lakše svladavanje nastavnih planova i programa, odnosno zahtjeva škole. Vrlo je bitno kod djeteta poticati te njegove razvojne faze, odnosno poticati intelektualnu zrelost. Sad govorim znači o zrelosti. Zrelosti djeteta za polazak u školu, intelektualnu zrelost, psihosocijalnu zrelost, fizičku zrelost, samopouzdanje, samopoštovanje. Svaka od ovih sada što sam nabrojala intelektualna zrelost, ona sada dalje ide, znači razvoj govora. Znači razvoj govora što dijete pred polazak u školu treba znati jasno. To već ćemo malo kasnije reći, oprostite. Mene interesira ova kronološka dob, ona je također definirana. Da, kronološka dob, to može savjetnica reći kad dijete krene u školu do 1. ožujka, u našoj treba imati 5,5 godina. Ali kronološka dob bitno ne utječe na kvalitetu, odnosno na zrelost djeteta za školu. Znamo da se dijete razvija, da je svako dijete različito i da je tempo razvoja djeteta kako psihičkog, tako i fizičkog vrlo različit, tako da djeca iste kronološke dobe nemaju istu zrelost za polazak u školu. Evo, gospođo Marina, vi se možete nadovezati. Mene interesira, odnosno i naše gledatelje koji možda imaju dijete u pripremi ove godine, početak nam je nove godine, kako, na koji način vi procjenjujete te kompetencije kod djece i spomenuli ste da je na početku da je u Bosni i Hercegovini ove godine revidirana ta zajednička jezgra. Možete nam nešto malo više reći o... Kompetencija podrazumijeva usvajanje određenih znanja, vještina, stavova kod djece i kompetencije se razvijaju kroz sva razvojna područja. U odgojno-obrazovnom procesu u predškolskoj ustanovi potiče se razvoj socioemocionalnih, tjelesni razvoj, razvoj govora, komunikacije, stvaralaštva i intelektualni, kognitivni razvoj.
Ove godine je u Bosni i Hercegovini revidirana zajednička jezgra cjelovitih razvojnih programa za rad u predškolskim ustanovama. U zajedničkoj jezgri definirani su ishodi. Odgajatelji na temelju tih ishoda postavljaju ciljeve, zadatke za djecu, prate, promatraju dijete u raznim aktivnostima, dokumentiraju. Za svako dijete rade individualni plan. U tom individualnom planu definiraju se jake strane i od tog se kreće. Znači, od jakih strana djeteta odgajatelj... Oprostite, to su takozvani ishodi. Definira se ishodi što je to što bi dijete na kraju određene dobi trebalo moći, tipično, dijete tipične dobi moglo, trebalo znati. Ishodi su definirani za kraj treće godine i za kraj predškolskog odgojno-obrazovnog razdoblja. Naravno, prve znači, tri su najvažnije pa se kasnije nastavlja jeste. To su pokazatelji što je dijete te dobi trebalo bi usvojiti do te dobi. Kako evidentirate te napredak taj djece? Imate neke dokumente u vidu nekih dosjeja dječji ili kako već? Da. Odgajatelji znači vode dosije djeteta. Dosije djeteta je evo, službeni naziv za razvojnu mapu, portfolio svakog djeteta. U individualnom planu koji se nalazi u dosijeu djeteta ističu se jake strane djeteta na temelju kojih se definiraju izazovi. Stavljaju zadaci, ciljevi, postavljaju se znači i daju poticaj za igru. Igra je osnovni oblik učenja kod djece predškolske dobi. Kroz igru dijete komunicira, istražuje, propituje, upoznaje svijet oko sebe i na taj način odgajatelji prilaze u biti stvarajući kompetentnije dijete za evo prije svega za život, ali onda u samim tim. Da, u skladu sa tim fazama prate napredak djece i onda idu dalje. Znaju koliko i kako neko dijete će ima svoj poseban svako proces napredovanja. Neko dijete jednostavno treba malo dulje, nekome kraće. Evo, gospođo Danijela, pretpostavka je, pošto imate dugogodišnje iskustvo rada u predškolskoj ustanovi, pretpostavka je da djeca koja su prohađala vrtićku ustanovu, odnosno predškolsku ustanovu, da su samostalnija, da će kasnije taj postupak odvajanja od roditelja prilikom polaska u školu biti veoma, biti puno lakši. Je li to istina? Postoje neke statističke podaci koji zaista dokazuju da djeca koja su prošla ovaj period pred škole se puno lakše snalaze u školi. Puno bolje im je start u školi. To je razlog što račaju, što imaju znači, izrađene neke kompetencije, ovo što je sad ovaj savjetnica kazala. Isto tako imaju pozitivnu sliku o sebi, samouvjereniji su i stekli su određene navike i rutine. Odlaska znači djece kad odlazi u predškolsku ustanovu, odnosno vrtić, znači ona svaki dan ide u vrtić, tako da mu nije poslije strano odlaziti svaki dan u školu, stjecati ovaj lakše se privikavaju na autoritet odraslih i to je i to jako važno, pošto će morati cijeniti u školskoj klupi. Navikne se znači na odvajanje. Prvo znači odvajanje od roditelja, što je jako bitno. Znači u vrtići se odvaja od roditelja, a poslije to nastavlja. Znači puno mu je lakše poslije se odvojiti od roditelja, već prošlo godinu, dvije, tri vrtića. Zatim lakše stječe prijatelje, naučio se nekom kućnom ponašanju, već ima neke dnevne rutine usvojene iz vrtića, tako da ih lakše znači može se adaptirati u školi. A isto što je jako bitno za polazak u školu, djeca koja ne idu u školu, ne kažem da, da su oni sada zakinuti da neće imati dobar start u školi. Roditelj, svaka obitelj u stvari poveznica, temelj svega je obitelj, tako da i ona djeca koja ne idu u predškolsku ustanovu skupa sa roditeljima, sa bakama, djedovima mogu se pripremati na kvalitetan način za polazak u školu. Interesira me, naravno imate u vrtiću ova vaša pravila, djeca se moraju navikavati na red. Je li vam teško održavati disciplinu u vrtiću? Pa ne, postoji, svaka skupina ima svoja pravila, ponašanje, tako da ako se idemo logičko posljedičnim zapčima, ako pogriješiš, znači čekat ćete to, nema kažnjavanja. Znači logičke posljedičke veze su tu. Koje su to neke posljedice negativne? Pa posljedice, ako prospeš u vozu, sad ćeš je morati sam pobrisati. Sad ćeš ostati žedan jer nemaš vode. Znači tu je radni odgoj uključen. Pa da. Naravno, to mi se sviđa. A recite mi je li vi zajedno s djecom ta neka pravila donosite? Pravila se donose isključivo sa djecom. Dijete mora biti prisutno kad se pravila donose. Isto kao što mi ovdje ima pravila, znači ne upadamo jedno drugoj riječi, da čekamo da kad će ko reći da isključimo mobitel, tako neke stvari. Tako isto vrtići, znači odgajateljica skupa sa svojom skupinom djece donosi pravila koja će biti izložene na javnom, znači na mjestu vidljivom djetetu, tako da će znati da nema trčanja po sobi, dnevnog boravka. Što smo rekli kad se trči tako na taj način odgajateljice
skupa sa djecom. Gospođa Marina, koji je zakonski okvir o upisu djece u školu? U Hercegovačko-neretvanskoj županiji roditelji se obvezuju da djeca koja u tekućoj godini navrše 5,5 godina sa 1. ožujkom imaju obvezu da se upišu u školu. Okvirni zakon za osnovno i srednje obrazovanje je malo drugačiji. Tamo stoji da dijete koje je u tekućoj godini 1. travnja napunih 6 godina polazi u osnovnu školu. Znači, postoji taj zakonski okvir. Što u stvari prethodi tom upisu djece u školu? Što se prati na tom upisu? Općinsko tijelo imenuje povjerenstvo za procjenu psihofizičkog statusa djece. U povjerenstvu su uključeni liječnik pedagog, liječnik pedijatar, pedagog i učitelj razredne nastave koji procjenjuju psihofizički status djeteta, znači da li se dijete može ili ne može upisati u školu. Odlično. Radit ćemo se našem razgovoru. Idemo pogledati jedan mali kratki prilog iz vrtića gdje je boravila naša Maja Pašalić, naša ekipa, pa snimila ovo, pa idemo pogledati. Aha, ja volim vrtić, ali malo sam nervozan. Ali tata me mora uvijek nositi na svoja ramena i nosim čašu jastuk ili nosim ih kući ili vraćam ih ovdje. Ali oni moraju biti sa mnom jer će mi nedostajati, puno ih obožavam. A što radiš u vrtiću? Igram se, lijepo, ali ova djeca baš me obožavaju i žele se igrati sa mnom. Puno ih volim. Zato što ovdje ima puno igračaka. Imaš li prijatelje ovdje? Aha. Evo, reci nam, čega se sve igrate? Kojih igara? Sa avutićima i sa figuricama i sa kuhinjom. Ja se uvijek volim igrati vrtiću i da se igra sa Veronikom i sa Lenom. I kako je tebi u vrtiću ovdje? Lijepo, predlijepo. Ja se volim igrati sa Mirtom i Tamarom, obično u kuhinji. Zašto baš tamo? Zato što se mi tamo volimo kuhati, a mi s omiljenom igramo kuhinja i onda mi volimo to raditi jer mi volimo kuhati. I što još radite u vrtiću? Pa najčešće sa Tamarom radim radne listove koje tu imaju predškolci. Učimo i nove prijatelje dobijem. Zbog čega? Zato što ja volim vrtić. Zato bi volila se da igram. Zato bi slagala slagalice. Što sve radite u vrtiću? Da moramo sebi dobro igrati, nećemo se udarati. A čega se igrate? Mi sad želimo igrati slagalica i želimo se igrati kuhinje i prodavnice i igračka. Ako ja volim puno se igrati sa prijateljima u autićima i pravimo garaže i autiće stavljamo u garažu. Igramo se s njima. Ana, ja te volim igrati idemo i pravimo garaže i igramo te i idemo neke te kruge igre. Čovječe, najuti se, kutiću i malo figurice su to moje najdraže igre. Hvala našim mališanima. Evo vidimo kako su sretni i zadovoljni u vrtiću, kao da su u obiteljskom domu. Da. To mi je drago. Želimo da ovako budu sretni kad budu krenuli u školu. Da. Malo prije smo gospođu Danijela spomenuli da priprema djece za školu počinje u obiteljskom domu, nastavlja se u vrtiću. Interesira me kakve su strategije, kako teče provedba te vaše predškole, priprema djece za predškolu, kada krećete općenito, koji kronološki uzrast počinje te pripreme? Od jaslica.
Kratko jasno. Znači, roditelji su vrlo često zbunjeni kad će početi priprema za školu. Pa im onda velimo, znači, od samog starta, od samog ulaska, od odvajanja djeteta od roditelja, od stjecanja novih prijatelja, od navikavanja djeteta na novu sredinu, na odgajateljicu, na stvaranje prijateljstva, odnosno na jedan kvalitetan život u vrtiću dijete se priprema za školu i za kasniji život. Dijete u vrtiću istražuje, ono je motivirano za rad, bavi se razne kreativne igre, stvaraju i rade. Nije znači nužno samo sjesti dijete, posjesti ga na grafomotorički radni list i dati mu da ono spaja, da crta, što nisam protivno toga, protiv radnih listova. Ali kažem, početak od rujna mjeseca radi se znači na predškolu. Od socijalizacije do znači emocije, vrlo važno, evo nismo još spomenuli emocije, koliko je važno dječje emocije kontrolirati, odnosno da dijete samo može kontrolirati svoje emocije. Znamo da su mala djeca predškolskog uzrasta pretežito, da su njihove emocije burne, intenzivne, vrlo su burne. Da. I da ono mora sad odmah nešto dobiti. Međutim, vremenom ono kako ono psihički sazrijeva, tako ono i dobiva na tim emocijama. Isto tako u vrtiću se razi na pažnji. Znamo da je pažnja djeteta predškolskog uzrasta kratka, da ona traje 15 do 20 minuta, a da vremenom, i zato je upravo i školski sat na početku školovanja, znači prvi, drugi, devetogodišnje, sati su kratki, po 20 minuta traje i gleda se izmijeniti različite aktivnosti. Upravo zbog te kratkotrajne dječje pažnje. Da, s vremenom kako dijete sazrijeva, ta njegova pažnja se povećava na 30-40 minuta, pa možemo reći poslije izvjesnog vremena da čak doseže pažnju odrasli. Onda se kasnije u nekim godinama, sedmom i osmom, skraćuje ta pažnja ponovno kod naših tinejdžera. Interesantno je spomenuti to da onda djeci se teško naviknuti na taj sat, a s druge strane, oni su ujedno pripremljeni i kroz neku komunikaciju s vršnjacima. Kako, na koji način? Danas već polaskom u školu veliki broj učitelja očekuje da dijete zna pisati. To je jedan veliki problem. Da. Pa ne znam sad, evo, mišljenja sam da dijete pred polazak u školu ne treba znati pisati i čitati, ali je vrlo dobro imati razvijene kompetencije, znači vještine predčitalačke i predmatematičke vještine. Znači, dijete bi trebalo prepoznati slova. Oblike slova, da. Prepoznati slova, znati točno izgovoriti riječi, izražavati se, znati glasovnu analizu i sintezu, poticati dijete na igru, riječi, slova, slovaljke. Zato je važno da dijete ima vježbati kod djeteta koordinaciju šake, možda davati djetetu pravilno držanje olovka. Ta grafomotorika je jako važna da se razvije. Jeste. Znači, nije važno, nije toliko bitno da li će dijete naučiti čitati i pisati, ali bitno je da ona ovlada tim predčitalačkim vještinama kako bi mu usvajanje čitanja u narednim periodima u školi bio puno lakši. Točno. Možda da se ja samo osvrnem na ovo. Možemo čuti da pojedine učiteljice govore da odgajatelji ne trebaju učiti djecu čitati i pisati. Ali imamo djecu koje su jako zainteresirane za slova. Sve smo svjesni da djecu sve mlađa počinju čitati. Imamo djecu sa 4 godine koje jako fino i tečno čitaju. Sa 4 već godine i ranije, ali evo 4 i 5 je čest slučaj, veoma čest slučaj. Da, ali poticanje nisam za učenje. Ako dijete iskazuje želju za slovima, zašto da ne? Pa nećemo mu reći, znaš, nije još došlo tvoje vrijeme, trebaš doći u školu. To su već onda neka darovita djeca koja se ističu među drugima. Jeste, imaju sve više i zašto ne pomoći im da oni razvijaju se nekim svojim tempom. Ali odgajatelj je svaki svjestan ovo što je Danijela rekla, da kroz kroz sva razvojna područja dijete je cjelovita ličnost. Znači, razvijamo između ostalog i sutra da bude uspješno u čitanju i pisanju. Kako to kognitivno, kako psihomotorno, afektivno područje, to je sve jako važno. Ali vi ste malo pre spomenuli onaj psihofizički razvoj. Interesira me kada dijete krene, gospođo Doliničić, odnosno gospođo Marina, kada dođe na taj upis u školu, ako se otkriju neke psihofizičke poteškoće, odnosno ako dijete ne zadovolji neke kriterije, što se onda radi? Koji je postupak? Pa evo, ja samo mogu reći da u vrtiću je odgajateljima puno lakše primijetiti da dijete odstupa od tipičnog razvoja. I
Tu se rade procjene, zovu se stručni tim, stručni tip, znači odgajateljica i tako. Ali ako se nema vremena, jel se to dijete onda može uredno upisati u školu pa se nastavlja kasnije rad s njim ili što se radi u tim situacijama? Šteta je što društvo nije više nešto napravilo strukturu u tom kontekstu. Ustanova Dječji vrtić Mostar je napravila iskorak i imamo još par vrtića. Gdje recimo odgajatelj može samo primijetiti da dijete odstupa od tipičnog razvoja i onda ga preporuča stručnom timu. Gdje dolazi psiholog, gdje dolazi logoped, edukator, rehabilitator i radi se s djecom. Jako je bitno raditi s djecom u toj ranoj dobi. Čim se otkrije neka poteškoća, jer je tada možda moguće puno toga učiniti. Imamo strah od roditelja, od okoline, od svega. I imamo situaciju da roditelji često povuku dijete iz vrtića. Ne žele prihvaćati tu neku poteškoću koju njihovo dijete posjeduje. I onda dijete povuče iz vrtića i onda više ne možemo ništa djelovati. I taj roditelj i to dijete sačekaju da se dijete pojavi na upisu i taj neki svoj mogući napredak. I u tom periodu kad se zbilja moglo nešto učiniti, propušteno je dragocijeno vrijeme, a škola onda povuče crtu dijete, recimo. Da. Možda bi postavilo tako dijete puno bolje mogućnosti rezultate u školu, da rezultate, da je se na vrijeme reagiralo, da smo na vrijeme primijetili. Ako jesmo primijetili, zašto nismo onda uložili trud? Pa spominjemo tu roditelje, oni su nam jako važni. Oni su nam u našim susjednim zemljama, evo, susjedna Hrvatska već preko 20 godina ima potencira tu suradnju, odnosno partnerstvo obitelji, škole, ja više volim reći suradnju. Roditelji su vam jako važni, ali ujedno i s roditeljima imate puno zapreka. Evo, upravo zbog ovakvih roditelja koji teško prihvaćaju. Kako se nosite sa tim problemima? Kako vam je općenito suradnja s roditeljima? Pa u nas, u našoj ustanovi, suradnja s roditeljima je jako dobro. Moram reći da su naši roditelji upućeni na stručni tim. Jer prihvaćaju vaše savjete kada da, se... Da. To traže, mi je drago čuti. Da. Ne kažem ja da je sve ono što ja kažem da je crno slovo na papir, da oni moraju pošto poto to ispoštovati. Samo dajem određene informacije što bi to bilo dobro za njihovo dijete. Da nastave neki... doma raditi iste te aktivnosti. Da. Onda se dijete puno bolje razvije, ali tako? Pa da. Ne uskraćivamo mu neke mogućnosti, znači dajemo mu vjetar u leđa da može nastaviti sa ako zaostaje u nekom određenom segmentu, recimo ako smo sad pričali o razvojnim poteškoćama, pa ako mu recimo šteka neka neizgovaranje glasova, ne izgovara ih pravilno, onda se roditelj upućuje na logopeda. E sad, je li obavljate neke zajedničke sastanke ili imate individualne sa roditeljima? Individualne, ukoliko... po potrebi. Odgajateljica, stručni tim, roditelj po potrebi. Da. Evo, sami ste rekli, dijete nema neki poseban program preškole, ali tu su različiti materijali. Dijete pipa, dijete gleda, razvija grafomotoriku, razvija svoj vid, sve one mašta, pažnja, sve je tu. Govorne te funkcije. Imate neke tematske kutke kroz koje dijete također... Da. Onda djeca biraju ili vi imate neke posebne djeca programe? Djeca biraju kutić koji će se taj dan igrati, centre koji ćemo se igrati, a jedan kvalitetan odgajatelj pripremi svako jutro, odnosno tjedno, on pripremi temu čime će se baviti ili da ne kažem projekt ako je malo veći, ako se razgranao, pripremi, donosi različite materijale za poticanje dječje pažnje, maštovitosti, kreativnosti, sad ovisi koju temu uzmemo. Sad je vrijeme došašće, božićne vrijeme, tako da više manje po našim vrtićima točno se osjeća taj obiteljski ugođaj. Čak što više, neki dan je u mrvici mirisao i kolač. Znate, kad pitate dijete što je to Božić, ono kaže Božić su kolači. I to je ona najbolji, najiskreniji. Božić su kolači, miris kolača i to je. Ne znamo točno reći što je to sada Božić, ali Božić su kolači. Ali tu je ta slika, stvori se kada to kažete. Da. Eto to potičemo te djece. Gospođa Marina, vi ste pomenuli... Evo, Republika Hrvatska je prepoznala tu potrebu da se na vrijeme procijeni psihofizički status djeteta još u ranoj dobi. Tako da je prijedlog u kurikularnoj reformi u Republici Hrvatskoj da odgajatelji koji prate dijete godinu dana, pošto je sad obvezno predškolsko obrazovanje godinu dana prije upisa u prvu školu, i odgajatelj je taj koji prati dijete, također po svim ovim razvojnim područjima kojima sam rekla. I za taj period, to je dovoljno velik period, da odgajatelj može procijeniti zajedno sa stručnim timom
jer kod njih su jaki stručni timovi sa svim stručnim suradnicima, ovim što smo rekli, defektolog, logoped, edukator, rehabilitator, socijalni radnik, psiholog. Ali, nažalost, kakva je situacija sa vrtićkim ustanovama, mi ne možemo omogućiti djetu tu observaciju, da uradimo tu dijagnostiku. Je li mali broj vrtića, kako su raspoređeni ti pedagozi, logopedi i svi ovi stručnjaci? Pa ja sad mogu samo reći sa svoje strane da sam jedini možda pedagog bila kolegica u Svetom Josipu i evo sad vidimo Čapljina je sada primila. To je to, znači. Hoće li se vratiti? Ima li pomaka? Imamo tu pedagoga puno obrazovani koji imaju svoje diplome. Hoće li biti pomaka da svaki vrtić, zar nije danas potreba, toliko imamo neki poteškoća kod djece? Individualnim entuzijazmom ravnatelja. Prije svega, evo, Danijele Keger, koja je ustanovi Dječji vrtić Mostar, entuzijazmom Danijele Dujmović, koja je bila i mentor i savjetnik svim novim mladim ljudima koji dolaze i osposobljava ih sutra za njihov rad. A što znači, nam je onda sa asistentima u vrtićkim ustanovama? Ustanova, upravo hoću da kažem, Danijela i dovela stručni tim i njihova ustanova ima stručni tim. Drago mi. Volontera jako malo. Volontera jako malo. Evo, ovom prigodom želim kazati za sve svršene studente smjera predškolskog odgoja, pedagogije, socijalnog rada, psihologije, da slobodno se jave na od nas ustanovu na javni natječaj za prijem djelatnika bez zasnivanja radnog odnosa, a mogućnost stjecanja stručne spreme. Budući da roditelji, čini se, prave više neke drame oko polaska u školu od djece, moguće da i roditelji možda nameću djeci taj strah, ta neka očekivanja pred njih postavljaju. Kako se to rješava? Kako dijete u stvari ipak pred polazak u školu, jer vi imate neki poseban program, baš onaj da dobije dijete neku diplomu ili nešto. Da vam kažem. Znači, program pripreme dijete pred polazak u školu traje preko cijele godine. Pogotovo sa preškolcima, djecom preškolcima. Ona se u datom trenutku tijekom dana izdvoje, s njima se rade upravo na radnim listovima, s njima se rade glasovna rašlamba riječi, s njima se radi neko poimanje, vježbamo koncentraciju, opažanje svijeta oko sebe i tako. Znači, sve ono što će mu biti sutra neophodno da se nosi sa zahtjevima škole. Znači, to je preko cijele godine. A pogotovo 2-3 mjeseca pred, to obično bude u svibnju, lipnju mjesecu, kada budu završne svečanosti, kada se preškolcima, djeci koji će u školu, uručuju diplome. Oni su tada na svojim priredbama malo istaknutiju, dobivaju kapice, dobivaju diplomu. Oni imaju više uloge na priredbi, više pjevaju, više su uključeni u neke igrokaze, plesne točke i tako. Moje dame, kada bi vi željeli izdvojiti neku kompetenciju, što bi za dijete bilo ključno da posjeduje prije polaska u školu? A poznato je da je i kognitivna i socioemocionalna inteligencija podjednako važna. Zato se u radu predškolskim ustanovama naglašava holistički pristup djetetu, cjelovit pristup djetetu. Ne možemo poticati razvoj, tjelesni razvoj, a zanemariti socioemocionalni ili rad na socioemocionalnom, zanemariti govor, jezik, komunikaciju. Ipak polaskom u školu nastavljamo intelektualni razvoj. Jel se slažete? Intelektualna je škola u stvari više bazirana na intelektualnom znanju. Znači, ulijevanje samo pameti u mozak. Zašto se... Ja mislim da bi isto trebalo puno više pažnje posvetiti emocijama, kažem, socioemocionalnom razvoju djetetu. I upravo poticati to kod djeteta, njegovu odvajanje od roditelja. Da, empatiju. Zatim da se dijete može samo izboriti za svoje... Upravo to. Veliki broj znanstvenika kaže da je dijete spremno za školu kada se zna zauzeti za sebe. Jel se slažete s tim? Ali ne da ugrožava druge. Da uvažava onoga pored sebe. Znači, to je neka ključna karakteristika. Svega pomalo, znači. Svega pomalo. Znači, nema nikakvih posebnih kompetencija. Imate li nam neke preporuke za naše buduće školarce, budući da smo pri kraju emisije, za naše roditelje, za naše volontere? Za volontere javite se, dođite nam u vrtić, pomozite nam, družit ćemo se zajedno, učit ćemo, rast ćemo. Za roditelje da nema i velika očekivanja da se dive uspjehu svoga djeteta, pa ako to bude i dobar, da ne mora sve biti odlično,
da vole svoje dijete, da ga uvažavaju. Isto tako poruka roditeljima je da je on ona prva osoba koju dijete doživljava i vidi i da dijete uči od roditelja i na način kako roditelj se nosi sa svojim emocijama, koliko se on usvaja i dijete. Znači sve ono što dijete uči, uči prvo od roditelja, tek poslije od vrtića i ostalo. Znači pazite kako se ponašate pred svojom djecom, budite vođa, imate granice u bavljanju sa svojim djetom, znači nemojte mu sve dopuštati, razlučite što su znači potrebe, a što su želje djeteta, ne udovoljavajte svemu, dajte djetetu određene radne zadatke, znači neka ima određene radne navike, neki ispoštuje do kraja, nemojte da oni ne budu ni previše lagani, ni previše teški za dijete, jer najveća sreća djeteta je upravo kada može zadovoljiti neku kompetenciju, odnosno kad mu kažemo uspio si to obaviti, znači to kad ga pohvalimo, kao i odrasle, znači drago nam je kad nešto uspješno sladamo, tako isto i kod djeteta važno da slada neku vještinu i onda da ga možemo pohvaliti. Djeca koja su prezaštićena, gdje roditelj sve radi za dijete, nemaju tu mogućnost da stekne određenu stagniraju. Pa ne možemo ga pohvaliti. Onda on poslije dođe u školu i što nije stekao dnevne navike, rutine, nema neke određene kompetencije izgrađene, nažalost. Sve roditelj radi za njega. Marina, vi izvolite. Ja bih preporučila roditeljima da ne forsiraju da dijete treba nešto znati kako bi se primilo u školu. Jednostavno trebaju zauzeti stav. Sve što trebate znati, naučit ćete u školu. Da se ne fokusiraju više na ocjenu nego na to kako se djece osjeća u školu. Jer sam taj prvi dolazak i stres da on hoće li biti primljen u školi, sama ta komisija, hoće li biti znam li ja, šta će me pitati, nije bitno. Dijete, znači, ne treba kod djeteta stvoriti pritisak, treba što znati, nećete primiti. Jer to nije tako. Jednostavno, roditelja stav, sve što trebaš u životu znati, naučit ćeš u školu. I još ako mogu samo nadodati, Marijana, evo, prosite, znači, pozitivno pričati o školu, o školskom okruženju, pozitivno tako pričati je. O učiteljici, o nastavnim planovima i programima. Vidimo danas da mnogi roditelji ružno pričaju, recimo, pred djecom upravi o kakav je sad ovo današnji plan, nije tako bilo u moje vrijeme i tako. Znači, sve pozitivno pričati pred djetetom, tako da će dijete onda steći pozitivnu sliku u školu i neće praviti probleme. Dijete donosi tu svoju predrasudu od svojih roditelja. Jasno. Drage moje dame, hvala vam što ste bile danas gošće u mojoj emisiji. Želim vam puno uspjeha u vašem radu. A vama, dragi gledatelji, do idućeg susreta, srdačan pozdrav. I naravno, ostanite uz program Naše TV.